Na uvjetu su pristupili zamjenica ravnateljice USKOK-a Marija Duško, optuženi Ivo Sanader, i branitelji optuženika odvjetnica Jadranka Sloković i Čedo Prodanović. Sada vas molim da ustanete i još jednom podijelite. Dakle, nakon dovršenog vijećanja i glasovanja, riječ je izvršenik i glavno objavljuje u ime Republike Hrvatske presudu. Optužen Ivo Sanader, krivi je što je u vremenu od kraja 94. do 22. ožujka 95. u Zagrebu i Republici Austriji za vrijeme trajanja Domovinskog rata i ugroženosti teritorijalnog integriteta i suvereniteta Republike Hrvatske, te istim uzrokom teškog gospodarskog i financijskog stanja države, visoke inflacije i izuzetno visokih kamatnih stopa na kredite u zemlji, koje okolnosti su nepovoljno djelovale na financijski rejting Republike Hrvatske, pa je Vlada Republike Hrvatske teško pronalazila banke kod kojih bi se povoljno kredito zadužila. U svojstvu zamjenika ministra vanjskih poslova u Vladi Republike Hrvatske, postupajući prema nalogu ministra vanjskih poslova Mate Granića, kao ovlašteni pregovarač u ime Vlade Republike Hrvatske sa Hypo bankom, po uvjetima ugovora o zajmu kojim je navedena banka odobrila Vlade Republike Hrvatske zajam za kupnju zgrade veleposlanstva Republike Hrvatske u svijetu, nužnih za međunarodnu afirmaciju Republike Hrvatske, umjesto isključivo djelovanja u interesu Republike Hrvatske, a u namjeri pribavljanje znatne imovinske koristi za sebe, tijekom pregovora o uvjetima ugovora o zajmu kojim je Hypo banka iz Slavonikota odobrila Vlade Republike Hrvatske, Ministarstvo vanjskih poslova zajam u iznosu 140 milijuna šilinga sa predstavnicima Hypo banke dogovorio prema Hypo banka za sudjelovanje u pregovorima o zaključenju ugovora o zajmu te kao protuuslugu za ulazak Hypo banke na hrvatsko tržište isplati proviziju u gotovini i to u visini od 5% odobrenog zajma od 140 milijuna šilinga što iznosi 7 milijuna šilinga. Nakon čega mu je sukladno dogovoru Hypo banka 4. siječnja 1995. godine isplatila iznos od 7 milijuna šilinga, te potom, nakon 60. siječnja 1995. potpisan ugovor o zajmu između Vlade Republike Hrvatske i Hypo banke isplatila preostali dogovoreni iznos provizije i to 16. siječnja 1995. iznos od 2 milijuna 800 šilinga, 27. siječnja 1995. iznos od 930 tisuća šilinga i 22. ožujka 1995. iznos od 2 milijuna 570 šilinga, čime je kao državni dužnosnik u ratom, uvjetnom, teškom, financijskom i gospodarskom stanju Republike Hrvatske radi ostvarenja osobnih financijskih probitaka, a na štetu probitaka i ugleda Republike Hrvatske, ostvario povredu temeljnih društveno prihvaćenih vrijednosti demokratskog društva i sebi pribavio protupravnu imovinsku korist u iznosu od 7 milijuna šilinga, što predstavlja protuvrijednost iznosa od 3.610.528,18 kuna, koja se s obzirom na iznesenu ugrozu temeljnih vrijednosti i interesa Republike Hrvatske, kao i njegove osobne financijske prilike i financijske prilike u državi, ukazuje kao nesrazmjerna. Dakle, kao službena osoba na opisani način, iskorištavanje ratnog stanja i neposredne ugroženosti neovisnosti i teritorijalne cjelovitosti države, iskoristio je svoj položaj i ovlasti i time sebi pribavio korist, a kaznenim djelom je pribavljena znatna, nesrazmjerna imovinska korist. Čime je počinio kaznena djela protiv službene dužnosti zlouporabom položaja i ovlasti, opisano u članku 291. stavak 1. i 2. Kaznenog zakona iz 11. u svezi članka 7, stavka 1 i u svezi članka 3, točke 9 zakona o nezastarijevanju kaznenih djela ratnog profiterstva, pretvorbe i privatizacije, a kaže oko članku 291 stavak 2 kaznenog zakona iz 2011. Pa se optuženi Ivo Sanader za kazneno djelo protiv službene dužnosti zlouporabom položaja i ovlasti opisano u članku 291 stavak 1 i 2 kaznenog zakona iz 11. U svezi članka 7 stavak 1 i u svezi članka 3 točka 9 zakona o nezastarijevanju kaznenih djela ratnog profiterstva, pretvorbe i privatizacije osuđuje na kaznu zatvora u trajanju od 2 godine i 6 mjeseci. Na temelju članka 54 kaznenog zakona iz 2011. optuženom ili Sanaderu se u izrečenu kaznu zatvora uračunava vrijeme provedeno u ekstradicijskom pritvoru od dana 10.
15. prosinca 2010. do 18. srpnja 2011. te u istražnom zatvoru od 20. studenog 2012. do 24. srpnja 2014. te na izdržavanju kazne od 24. srpnja 2011. do 4. kolovoza 2015. Na temelju članka 77. kaznenog zakona iz 2011. i članka 260. paragraf 2. Zakona o kaznenom postupku iz 2008. utvrđuje se: pod jedan, da novčani iznos od 3.610.528 kuna predstavlja imovinsku korist koju je optuženi Ivo Sanader ostvario kaznenim djelom iz članka 291. stavak 2. u vezi članka 7. stavak 1. i članka 3. točka 9. Zakona o nezastarijevanju. Utvrđuje se da je taj novčani iznos imovina Republike Hrvatske, te se nalaže optuženom Ivi Sanaderu da Republici Hrvatskoj isplati novčani iznos od 3.610.528 kuna u korist državnog proračuna Republike Hrvatske u roku od 15 dana od dana pravomoćnosti presude pod prijetnjom ovrhe. Na temelju članka 148. stavak 1. ZKP-a 8. optuženi Ivo Sanader dužan je podmiriti troškove kaznenog postupka iz članka 145. stavak 2. točka 1. i 6. ZKP-a 8. s osnova putnih troškova svjedoka, prijevoza i tumačenja u ukupnom iznosu od 6.542 kune, te s osnova paušala u iznosu od 5.000 kuna, što sveukupno iznosi 11.542,9 kuna. Dok će visina preostalih troškova članka 145. stavak 2. točka 1. ZKP-a 8. u smislu članka 147. stavak 2. istog zakona biti određeni posebnim rješenjem nakon što se pribave podaci o njihovoj visini. Čuli ste izraz presude, sada možete sjesti i da čujete da će biti kratko.